Dakle, dobrodošli u park na naš eksperiment. Eksperiment je naslov knjige koju predstavljamo večeras. Riječ je o knjizi Damira Hojke, našeg večerašnjeg gosta. Damir Hojka poznati je hrvatski fotograf, rođen u Brežicama u Sloveniji, a odmah po rođenju s roditeljima seli u Zagreb gdje je i odrastao. To moram samo kratak ispravak, dakle mi nismo nikad ne živjeli tamo, nego smo živjeli sa ove strane granice u Hrvatskoj, a tamo sam se otišao samo roditi, ali eto iz Zagreba nisu poslali pola na vreme. Tamo je bilo rodilište. Tako da, u rodilištu samo sam živio. Tijekom srednje škole crtao je stripove, dok mu pažnju u potpunosti nije zaokupila fotografija. Studij umjetničke fotografije pohađao je u Beču, a od 1991. godine ima status slobodnog umjetnika. Fotografijom se bavi od 1985. godine, autor je koncepata fotoedukacije Fotosofija i Fotowalk i voditelj istoimenih fotoradionica. Objavio je nekoliko tisuća umjetničkih i primijenjenih fotografija i 3 fotomonografije. Izlagao je na mnogobrojnim skupnim i samostalnim izložbama, a za svoj rad dobio je i nekoliko nagrada. U suradnji sa austrijskom umjetnicom Thelmom Herzl objavljuje knjigu fotomonografija Metal Dreams, a zatim i samostalnu knjigu fotografija Celebrity Show. Pokrenuo je ekološko-umjetnički projekt Crna šuma s ciljem osvješćivanja nužnosti prevencije od požara i podizanje svijesti o važnosti šume i prirode. Godine 2009. objavio je SF roman Ksavija, koji je u Zagrebu i Rijeci proglašen najboljim SF romanom, a danas predstavljamo Hojkinu prvu knjigu za djecu i mlade, Pustolovine Tizi Enili, Eksperiment. Ideja za Tizi Enili u stvari se stvarala vrlo dugo. Dakle, mogu reći čak da se ona počela stvarati još dobro dok sam ja išao u školu. Ne znam kak vi, ali sam ja napravljen tako da što god radim u životu, gledam da to radim što efikasnije, što kraće i u što manje utrošak energije, a što veći rezultat. Tako sam se razmišljao u toj svojoj osnovnoj školi na koji način strpati te sve podatke koje mi daju, te sve godine iz povijesti, te sve formule iz kemije i matematike i fizike, ne znam čega. Na koji način to strpati uopće u glavu? Tako da, dobro, ja sam bio odličan učenik, ali mislim da je to bilo doba kad smo na krivi način učili. Nama je najveća kletva bila, recimo, u srednjoj školi kad ti dođu u četvrtom razredu, profesorica kaže, ako se ne smirite, pisat ćete građevu iz prvoga. Što je suludo da to u stvari bude kletva, to bi trebalo biti ono super. Imam stariju kćer koja je 27 godina, ja sam zaista onak otac koji voli svojim kćerima pomagati da uživaju u znanju, jer moj stav opće u životu je da je znanje nešto najljepše što ti se može dogoditi. I dan danas kažem, dan kad nisam ništa novo saznao, ništa novo naučio, za mene je to propali dan. I trudim se da ni jedan propali dan ne bude. Dakle, ja dan danas ono, ne znam, iz čiste zafrkancije učim francuski. Velim, kroz svoju edukaciju, kroz edukaciju svoje prve kćeri, razmišljajući kako to unaprijediti, kroz edukaciju svojih sadašnje dvije kćeri, tj. Mlađe dvije kćeri, ove koje imate prilike tu vidjeti, ove dve male, ove jedna žuta i jedna smeđa, to su moje, ove, i s njima posvećen tome da jednostavno da što više uživaju u tom školstvu, onda naravno da si kroz tih x godina, ako razmišljaš o tome, malo proučavaš pa malo pročitaš na internetu kako to drugi sistemi, druge države reguliraju te svoje stvari oko pedagogije i edukacije, pa niz ideja ti nekako padne na pamet. A ako si još i u kreativnom nekakvom poslu, kao što sam ja, dakle u fotografiji, ja sam upućen na to da izmišljam nove stvari konstantno svaki dan, dakle ne svakih godinu dana, nego svaki dan, i onda ti sine niz nekakvih ideja. A koliko je Tizi ove dvije djevojčice i koliko su ove dvije djevojčice zapravo Tizi? Ovo je očito na tatu. Imam puno feedbacka i velim, svi su onak baš rekli da dakle, roditelji posebice koji su opisivali kako su djeca čitala, da ono, da jednostavno oni koji su nečitači su to u jednom dahu čitali, onako u 2,5 sata su to pročitali, nisu stajali. Tako da, velim, mislim da ćete onak se dobro zabaviti u knjizi, ona je pisana na taj način da, ovaj, da bude atraktivna, a taj edukacijski sistem koji se ja nadam da je ostvariv, ili je bar nekakav poticaj, neko ishodište za razmišljanje kako bi to sve moglo se formulirati, tj. I formirati taj sam sistem, da jednostavno to nešto od toga možda uđe u praksu, bar da se razmisli o tome.
A s nama je večeras Irino Petrović iz Kraljevice, koji kaže da je svoju glazbenu priču započeo u ranom djetinjstvu kada je upisao satove klavijatura, jer mu je mama rekla da djevojke vole dečke koji znaju svirati i pjevati. Ja mislim da je mama bila u pravu. I da je Rino sigurno omiljen i jako popularan kod djevojaka. Široj javnosti svakako je poznat kao izrazito pozitivan i simpatičan sudionik druge sezone showa The Voice, najljepši glas Hrvatske, gdje je došao i do prvih live emisija, a po završetku showa posvetio se daljnjem radu na svojoj glazbenoj karijeri. Večerašnji nastup otvara predivnom skladbom You to Me Are Everything. Danas je opće poznata činjenica da je učenicima škola dosadna, da ima previše predmeta, da se još uvijek veći dio gradiva mora učiti na pamet, da su učenici u tom moru informacija prepušteni uglavnom sami sebi, pa se snalaze onako kako znaju i umiju, pa onda postaju velemajstori u izradi virtualnih i realnih šalabahtera, troše hrpu novaca i vremena na instrukcije, opravdano i neopravdano izostaju s nastave u sve većem broju i u konačnici gube interes za školu i ono što je zapravo najgore u svemu tome, gube samopouzdanje. Zato u Rijeci postoji škola kojoj je osnovna misija osmisliti nastavu koja će biti učenicima što zanimljivija, dinamičnija, učinkovitija i u skladu s neprekidnim i brzim promjenama u svim sferama društva. Riječ je o srednjoj školi Andrije Ljudevita Adamića, a s nama je večeras ravnateljica škole Denis Kermajer. Dobar večer, pozdravljam svih. Jako mi je drago što sam ovdje. Da li me čujete? Da. Dakle, ja ne znam kakva je zapravo ta škola. Čini mi se da se svi trudimo. Nekad više, nekad manje. Nekad nam je jednostavnije, a nikad nije. A nekad i nije. Da škola bude zanimljiva, ona bi morala se okrenuti najmanje 100 gradi naopako. Mi smo u nekim okvirima koje ne možemo činiti čuda. Mi neke male stvari mijenjamo, to nisu bog zna kakve. Samo stalno nešto radimo i stalno nešto mijenjamo. Pa onda, ako nije dobro, opet promijenimo. Ako je dobro, nastavimo. A zašto imamo nastavu na engleskom jeziku? To je bio isto jedan projekt Evropske unije. I kako sam ja predavala prije toga u talijanskoj gimnaziji, ja sam primala djecu koja uopće nisu znala talijanski. Samo su znali reći buongiorno. I šta dalje, Bog te pita ništa. A ja na mote. Ravnatelj je hodao po hodniku, a ne smiješ nikako izgovoriti ni jednu hrvatsku riječ. Mi smo se nešto ovako omagali, pa smo se naučili. Ja kažem, kad ovi nisu znali, naučili su se. Pa valjda će ovi, ajmo predavati na engleskom.
Svrha nastavnika i škole je da svakom učeniku pomogne da otkrije u sebi ono što se u romanu naziva vis. Da. To je zapravo ono nešto posebno, ona snaga, inspiracija, talent koje ima ali baš svako dijete. Možemo li onda reći da zapravo iz vaše škole izlaze visovci koje je na neki način dotaknuo čarobni didaktički štapić njihovih učitelja, odnosno mentora? Jako je važno i šta oni vole, šta im se dopada. Ja bih kažem, nemojte učiti nešto šta ne volite. Ajde ono šta vam se baš sviđa, ono šta ti je kobi, ono šta znaš, ono šta vidiš, osjećaš nekako da je to moje, to je moje područje. Zato imaju oni praksu po ljeti, a idu onda kod zubara, a ja ću biti zubar. Ako im se sviđa druge, ne, ja ću biti informatičar, pa idu u drugu firmu, da vide kako to izgleda u živo, kako to izgleda na poslu, da vide malo kako se ljudi ponašaju na poslu, znate, oni su tako 15-16, oni su mangupi, onda se moraju obući, doći na posao, to sve nešto njima donese da vide kako je među odraslima. Dobar večer svima. Evo, u romanu nas Damir Hojka vodi u budućnost u kojem su znanost i tehnologija u službi čovjekova napretka, općenito čovječanstva. To se ne odnosi samo na očuvanje prirode i brigu za okoliš, već kao što ste do sad mogli čuti i na obrazovanje. Ono što je vrlo važno je da se to obrazovanje ne odnosi isključivo na učenje gradiva, nego učiti kako učiti, kako razmišljati i kako se snalaziti u različitim situacijama. I kao što je već sam autor rekao, ja u uvodnoj rečenici nisam koristila sintagmu daleka budućnost, jer uz strelovit napredak znanosti i informatike ta budućnost možda i nije tako daleka i vjerujem da nije pitanje hoće li se ona dogoditi, nego kada će se dogoditi. Evo, ja u sadržaju ne bi detaljnije, već prepuštam čitateljima da sami saznaju, pročitaju i saznaju kamo će prva pustolovina odvesti Tili. Lea, kako je tvoje osobno iskustvo u radu s djecom kad su moderne tehnologije u pitanju? Što se tiče nastave u učionici, kada je to moguće, vrlo rado koristim svu tehnologiju koja mi je na raspolaganju. To se, evo, kako mi je sad na raspolaganju, odnosi na nekakve digitalne udžbenike, PowerPoint prezentacije, online kvizove, videomaterijale, animacije. Naravno, u nekim širim okvirima znanstveno-tehnološkog napretka to se možda čini smiješno, ali ipak je jedan korak naprijed prema obrazovanju u budućnosti. Kakve su, Damire, reakcije čitatelja i publike na Tizi i njezine pustolovine, odnosno na ovo ovasto putovanje na koje smo mi svi zajedno okrenuli? Evo, kao što sam spomenuo na početku, dakle, knjiga je dva mjeseca već vani, imam puno feedbacka, ono malo što sam vam spomenuo, dakle, je od, dakle, ono što mi je najviše u stvari što mi je komplimentiralo je da djeca koja ne čitaju, koja odbijaju čitati, su pročitala knjige i to ono u jednom dahu. Dakle, to je ono što mi je izuzetno važno, jer ako krene čitati tu Tizi, kroz sljedeće nastavke će on saznavati fakte koji su zaista relevantni za nekako u prvom dakle, dijelu serijala, to tako kažem, za geološki razvoj zemljine povijesti, jer mislim da mi često zaboravimo gdje, dakle, u kojem dijelu svemira i kada mi živimo. Dakle, mi moramo postati svjesni da smo mi jedna točkica u svemiru i da smo mi jedan trenutak u ono, ogromnom vremenu koje je prošlo prije nas i koje će dolaziti iza nas. Kad to shvatiš, onda na drugi način počneš percipirati uopće i svoju ulogu u svijetu i svoj zadatak i ne znam bilo šta u tom smjeru. Hvala Damire. Ja vjerujem da u našoj publici sigurno ima netko sa nekim pitanjem za našeg gosta. Mene zanima da li su ta pitanja također znanstveno potkrijepljena ili su to samo pitanja nekog tate? To su ti pitanja iz ovak debele knjige o psihologiji koja ti se uči na američkim univerzitetima. Evo, moje prvo pitanje je kako ste se odlučili za ime Tizi? A ime Tizi, u stvari i ime i prezime su nastali na način da sam uzeo imena svojih kćeri i malo ih razmiješao. Dakle, jedna je Tija, druga je Zoe, treća je Eni. I onda jednostavno sam se tu malo poigrao, a ja uvijek volim svojim junacima, velim i u Ksaviju, oni koji budete pročitali, ne znam, vidite Ksaviju, imate Ksaviju, eto, možda će vam to biti ovak
jedan zgodan moment da vidite šta se tamo događalo, što ovdje. Dakle, ovo je više pisano za mlade, ono je možda malo više za starije, jer ima nekih dijelova koje to možda je bolje da stariji čitaju. Mislim da je užasno bitno da ne mislimo da su stvari nepromjenjive. Dakle, ja mislim da nijedna stvar nije nepromjenjiva. Dakle, ja mislim da se sve može promijeniti. Samo je pitanje kada i kolika je akumulacija ljudi i dobre volje da to žele promijeniti. Ja se potpuno slažem sa autorom i sa idejama koje, kažem, nisam pročitao knjigu, pročitat ću ju. Potpuno se slažem sa tim idejama. Ja bih jako htio vidjeti kritičko mišljenje, jako bih htio vidjeti poticanje na neki razvoj djeteta. Ne nužno da imamo kviz obrazovanje sa 16 predmeta, nego da idemo u usmjeravanje tog djeteta, da nađemo njegov cilj. Ali meni je samo pitanje kad će se to promijeniti s nikada toga druže, da... Nikada. Nemojte vi biti tako pesimistični. Ma neće, da ćete i vi otkazijeti iz školstva. 30 godina, 40, ne vjerujem. I mislim da zapravo je ovo pandemijsko vrijeme imalo jednu dobru stranu, a to je da su se nastavnici i učenici ipak povezali i da su učenici pokazali svojim nastavnicima što je to zapravo, na koji način bi oni trebali komunicirati i što je to što njima zapravo treba da bi oni razvili svoja znanja. Nekim je to nastavnicima možda bolje krenulo za rukom, nekima možda malo loše, ali ja vjerujem da uz dobru volju je sve moguće nadograditi, usavršiti i da uz ovakve pojedince i ovakve primjere kao što su Damir i kao što je naša ravnateljica, da mi ipak jesmo na jednom dobrom putu za jedan dobar primjer školstva i načina školovanja. Ja se zahvaljujem svim našim današnjim sudionicima. Hvala vama, draga publiko, na dolasku. Posebno hvala Damiru na dolasku na ovoj prekrasnoj knjizi. Mi mu želimo dobru inspiraciju, želimo mu i brzo pero, kako bi novi nastavci svjetlo dana ugledali čim prije, jer ja vjerujem da će se novi nastavci tražiti svakim danom kad će. Shaking like a mad bull, she's got the look. Swaying to the band, moving like a hammer, she's a miracle man. Lighting as the ocean, kissing as the wet sand. She's got the look, she's got the look, she's got the look. What in a world can make a bright-eyed girl so blue? When everything I'll ever do, I'll do for you. And they go la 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 la, she's got the look.